Dobar dan, dragi gledatelji, pratite emisiju Dalmacija moga oka. Kroz 40 minuta imat ćete priliku zaviriti u povijest Dalmacije koju čuva Muzej grada Kaštela. U glazbenom dijelu emisije Kulturno-umjetničko društvo 7 Kaštela provešće nas po Dalmaciji kroz umijeće plesanja folklora. A ovaj mjesec obilježen je manifestacijom Noć muzeja. Uživajte u narednim minutama. Posjetili smo Gradski muzej Kaštela gdje smo imali priliku razgovarati s ravnateljem Ivanom Šutom koji nam je otkrio što to muzej posjeduje i koju nam priču mogu ispričati predmeti koji su pronađeni na području Kaštela. Naknuće ovog kipara važno u formiranju današnjeg muzeja? Pa sigurno je veliko zbog toga što je to bila i jedna jezgra oko koje se kasnije znači formirao muzej. Marin Studen je, možemo reći, jedan od najvažnijih kipara u Dalmaciji, a naročito u Kaštelima, i njegova djela koja su se čuvala u Splitu u Muzeju Revolucije su prenešena u Kaštela. Prvo je to bilo u Kuli Čipiko u Kaštel Novom, a kasnije se muzej preselio ovdje u Kaštel Viturije. Kaštela ima bogatu povijest. Povijest, tko su bili prvi doseljenici i na kojim lokalitetima su gradili prve nastavke? Mislim, Kaštela kao Kaštela imaju bogatu povijest. Obično se ona doživljavaju kao prostor između Splita i Trogira, ali taj prostor je sastavni dio ove cijele okolice Kaštelanskog zaljeva i od prapovijesti do danas ovdje se dešava jedan iznimno dinamičan život. Tako imamo u lokalitetima poput Mujine Pećine i najstarije ostatke pračovjeka od Dalmacije. Imamo neolitske lokalitete poput Resnika. Kasnije imamo prapovijesne gradine na vrhovima i padinama Kozjaka. Preko antike, kada je ovo bio dio salonitanske kolonije, srednjeg vijeka, kada je bio podijeljen ovaj prostor između Splitske i Trogirske komune i tako dalje. Znači, uvijek je ovo bio jedan iznimno živ prostor, sastavni dio znači ovoga širog prostora i što je najbitnije, najplodniji dio tog prostora koji uvijek bio služio za intenzivnu poljoprivrednu proizvodnju, posebnice mediteranskih kultura, vina i maslinovog ulja. Je li blizina mora i kopna doprinijela bržem razvoju i komunikaciji s drugim narodima? Dakako, znači more je bilo sredstvo komunikacije u prošlosti više nego danas. Prije smo imali i redovne linije prema Splitu i Trogiru, danas je sve se obavlja onako autom, ali prije more bilo je iznimno važno transportno sredstvo. Počevši još od prapovijesti, evo, mi imamo u Kaštelima jedini brod koji još uvijek stoji pod morem u Kaštelsu Ćurcu na Trsteniku, je sad zatrpan sa vrećama pijeska, ali recimo, evo, zanimljivost jedna, on je služio za transport u Antici, ali jedan je od dokaza koliko je ta trgovina morem bila i plovidba morem bila intenzivna u to doba. A koliko je ovo područje bilo zanimljivo osvajačima, evo sada kad ste spomenuli i tu plovidbu i pa, taj gledajte, sad osvajači su uvijek pred, u svim povijesnim razdobljima uvijek je bio jedan pritisak da ljudi sa područja koja su slabije razvijena žele doći na bogata područja poput Kaštela, jeli, i recimo doline Mezopotamije, znamo svi iz udžbenika povijesti, Egipat, te doline rijeka su uvijek bile, kako kažu Englezi, melting pot u koji su uvijek dolazili osvajači koji su bili željni, znači, osvajanja, željni bogatstva, željni i gladni, možemo reći, tako da su i Kaštela uvijek bila u jednom tom, kako bi rekao, po toj poziciji. A o tome svjedoče i sami Kašteli koji su nastali radi odbrane od Osmanlija u početkom novog vijeka. Tako da i ovaj formiranje Kaštela kao današnjih naselja, znači ono svi gore 7 Kaštela, u principu ih bilo dosta više, je rezultat obrane od napadača. Tako da promatrane stvarno u tom kontekstu,
može se lakše razumjeti čitava povijest takvog prostora. Da bi jedan narod izgradio svoj identitet i bio prepoznatljiv, ima neke pečate svoje osobnosti. Pa što biste izdvojili baš za ovo područje? Pa, ja, što se tiče, dosta ovako zanimljivo pitanje, šta bi se izdvojilo kao osobnost, ali svakako je osobnost Kaštela, taj jedan izniman poljoprivredni potencijal koji je stvarao bazu bogatstva, znači, ovog područja i po meni je iznimno bitna ta baština koja se tiče etnografije, koja se tiče poljoprivrede. Znači, imamo ostatke rimske centurijacije iz doba kad je bila dio Salonitanskog agera u rimsko doba, znači početkom, krajem stare ere, početkom prvih stoljeća poslije Krista. I to je bilo jedna okosnica, jedna baš posebnost, znači u ovom prostoru Dalmacije gdje je većinom krš i većinom je, znači, bezvodan prostor. Ovdje smo imali bogate izvore vode, imali smo i plodnu zemlju i to je, i oko toga se cijela priča ovdje u stvari vodi i cijeli interes tog ljudi koji su ovdje dolazili. Ja. Tako da po mene to bila jedna okosnica povijesti u Kaštelima. A u principu i čitave splitske okolice, Splitskog poluotoka, Solina, do Klisa, znači, i Trogira na zapad. Koliko su utjecaji drugih naroda i njihovo prisustvo mijenjali identitet Kaštela? Svakako gdje su, znači, sami Kašteli su nastali pod utjecajem turske opasnosti, jel, tako da. I Mediteran je uvijek bio, znači, a Kaštela su sastavni dio mediteranskog prostora, uvijek je bio izložen raznim utjecajima, upravo tome jest i njegova posebnost, pa tako i, znači, naše istočne Adarske obale. Imamo utjecaje, znači, koje se još mogu vezati na Ilire, koji su bili prvi poznati stanovnici ovog prostora. Imamo romanske utjecaje, znači, Rimljane, imamo metačke utjecaje, znači, da je ovaj prostor bio pod vlašću Metačke republike dosta dug vremenski period, imamo utjecaje Austrije, znači svaki narod koji je ovdje dolazio ostavio nekakve svoje pečate, tako da imamo, znači, i Hrvate, ono što smo mi danas ostvarili na tu baštinici te naše starohrvatske baštine, koji su isto također ostali jedan pečat koji još uvijek živi, koji se može vidjeti u arheologiji i u baštini. Evo, nalazimo se u galerijskom prostoru. Kako je zamišljen rad muzeja, od kojih se zbirki sastoje? Znači, nalazimo se u stalnom postavu muzeja. Nažalost, nemamo još jednu prostor koji bi bio adekvatan, kvalitetan galerijski prostor, a nadamo se da ćemo u nekom narodnom razdoblju doći do toga. Muzej, znači, nije samo ovdje u Kaštelovi turi, mi koristimo i nadbiskupski kaštel u Kaštelu Sučurcu. Tu nam je smještajni arheološki odjel i zavičajna zbirka Kaštel Sučurca. Ovdje u stalnom postavu u Kaštelovi turi koristimo drugi kat Kaštelovi turi. I ovdje je smještajna arheološka zbirka, znači stalni postav arheološke zbirke i kulturno-povijesni postav. Tako da, osim tih zbirki imamo još i zbirku moderne umjetnosti sa spomenutim djelima Marina Studena koji čine glavninu te zbirke i mnogih drugih renomiranih umjetnika. Nažalost, nemamo adekvatne prostore da bismo izložili tu zbirku, tako da smo još uvijek, recimo, u nekakvoj borbi za dobivanjem nekakvih adekvatnih uvjeta za smještaj i izlaganje naših zbirki. Ali to je problem koji nije samo naš, većina muzeja ima takve probleme. Nadamo se da ćemo kroz ovaj projekt Perpetuum baštine koji se upravo provodi steći uvjete da se muzejski postav i sam muzej unaprijedi i da postane dosta atraktivniji preko novog stalnog postava u kojem bi bile zastupljene i te druge elementi naše zbirke. Koji je najstariji pronađeni eksponat koji muzej posjeduje i na kojem je lokalitetu pronađen? Dosta ljudi zna da je Mugina pećina lokalitet koji je Muzej grada Kaštela istraživao sa odsjekom za arheologiju Filozofskog fakulteta u Zagrebu
od polovice 90. godina i to je ujedno jedan od najstarijih lokaliteta prapovijesnih u Dalmaciji sa slojevima koji datiraju duboko u prošlost 45.000 godina prije sadašnjosti i pripada musterijenskoj kulturi. Znači, musterijenska kultura je kultura koja je nositelj bio neandertalac. Znači, još prije pojave modernog čovjeka on je živio i poznat je lokalitet Krapina. Mujna pećina, možemo reći, dalmatinska Krapina i mi u našem stalnom postavu imamo razne litičke kremene predmete koje potiču s tog lokaliteta i to su znači i najstariji nalazi koje čuvamo u muzeju. Kroz velika povijesna razdoblja sigurno su se mijenjali i ljudi i životi na ovom području. U kojem vremenu Kaštela dobivaju prepoznatljive vizure? U današnjem smislu Kaštela su znači nastala radi obrane od Osmanlija koji znači već krajem 15. stoljeća vrše pritisak na obalu koja je bila pod vlašću Metačke republike i plemići iz Trogira iz Splita i crkva iz Splita imaju posjede ovdje još od kasne antike. Oni žele zaštititi te prostore i osnivaju Kaštele. Također ovdje su starohrvatska sela su se nalazila na padinama kozjaka i oni su bila uglavnom nezaštićena i bilo je potrebno da na neki način to stanovništvo koje je živilo, koje je obrađivalo tu zemlju, bilo je potrebno zaštititi. I zbog toga se osnivaju Kašteli uz more. Prvobitno je bilo više Kaštela, danas kažemo 7 Kaštela, ali bilo ih je mislim, oko 17, nemojte me se uvatiti točno za riječ. Neki su Kašteli preživili, neki nisu, ali urbana fizionomija Kaštela je, znači, se već od 15. stoljeća počinje formirati. To su bila, znači, jezgra je bio Kaštel, sam Kaštel, oko Kaštela je bilo utvrđeno naselje i svi Kašteli su bili smješteni uz more koje je bilo u stvari zadnja linija obrane. U slučaju znači, da napadači osvoje utvrđeno naselje, ostaje Kaštel, ako padne Kaštel, onda se brodovima bježi na more i dalje prema Troviru i Splitu. Tako da ta matrica obrane se ponavlja u Kaštelima od Sučurca do Nehaja, u stvari do Kaštela Dragač koji je najdalji i koji nije sačuvan, ali se vidi još uvijek temelje na području Resnika. Spomenuli ste da ih je bilo 17. Neki naši sumještani ne mogu nažalost nabrojiti ni ovih 7, a kako bi tek bilo da ih moraju 17? Ne, ja sam isto kad sam dolazio u Kaštela, ja sam inače iz Solina, tako da kad sam počeo raditi, trebalo mi godinu dana da naučim sve na pamet. Dobro da možda i bolje da ih je samo 7. Uvijek su etnografske zbirke te koje najzornije prikazuju život jednog mjesta. Kada je nastala ova zbirka i koje su njene posebnosti? Znači, voditeljica etnografske zbirke, muzejska savjetnica Sanja Calija, i ona je tu zaposlena u muzeju još od njegovog osnutka, znači od početka 90. godina. I ona je stvarno svojim zalaganjem, otkupima, suradnjom sa mještanima prikupila bogatu etnografsku zbirku. Nažalost, samo manji dio toga je izložen. Posebnosti zbirke su u principu posebnosti ovog prostora. Znači, ona odražava ono što je bilo zastupljeno u domaćinstvima starih kaštelanskih obitelji, ali i ovoga područja Kaštelanske Zagore. Znači, to su razni upotrebni predmeti, nošnja i slične stvari koje odražavaju život ovoga stanovništva u novijoj prošlosti. Za ovu stariju prošlost to su već arheolozi koji imaju lokalitete koje istražuju. Najbitniji lokalitet je Resnik, antičko naselje Sipuli na području Resnika. Prepoznati važnost i trag koji su ostavili naši stari boraveći na ovom prostoru od neizmjerne važnosti. Na vama je teret i odgovornost tih prenošenja tradicijskih vrijednosti svima koji vole i dobro znaju koliko je lijepa i bogata zemlja i ovaj kraj u kojem živimo. Hvala vam na gostovanju u emisiji Dalmacija. Hvala vama i pozdrav.
Umjetnost bilo kojeg vremena ne može se zamisliti bez folklornih elemenata. Vrhunska ostvarenja na području glazbene umjetnosti zasnivaju se manje ili više na elementima folklora, što danas posebice dokazuju sve češći etnofestivali. Sve specifične osobine nekog naroda i kraja, kao što su podneblje, govor, ritam, pjesme i plesovi, sakupljeni su u folklor koji samo čeka na umjetnika da ga on kroz svoju osobnost doživi i pretvori u umjetničko djelo. Posjetili smo kulturno-umjetničko društvo Sedam kaštela koje djeluje već dugi niz godina. To je krenulo negdje 80. godina u nekadašnjem Jugovinilu. Mi smo danas nasljednici toga kuda. To je pokrenulo kao radnički kulturno-umjetničko društvo Jugovini i eto, ostalo je do danas, mijenjali smo dva puta ime do sada, znači bili smo Jugovinil, pa Adria Kemi, onda je jedan naš član rekao Sedam kaštela i mi smo sa Sedam kaštela već 30 godina, 25, ajde. Koliko članova brojite? A članova u otprilike nekih, neki 50-60 članova, s tim da imamo članove koji nisu aktivni, ali su još uvijek naši članovi, pa kad mogu dođu, udali su, ženili se, dica, to tako, mi nikoga ne izbacivamo, tu ostaju i tako to, ko jedan put zavoli, ne napušta. Znači imate svih dobrih granica, to su najmlađi članovi od koliko godina pa sve do... A imamo članove od nekog 5-6 razreda pa do našeg Tadije Crnjaka kojeg moram spomenuti, koji je najstariji član ovoga društva, 60 godina do godine, ove godine napuni. Gdje ste sve do sada nastupali? Ima vjerojatno puno nastupa, teško ih je sve nabrojiti, ali evo možda da izdvojimo neke koje su vama najvažnije. Pa dobro, ima nastupa kroz te puste godine, imamo svako 5 godina smo u Njemačkoj sa pobratim Singlanom Lindlarom, Makedonija, to znači inostrani, Makedonija, Njemačka, Švicarska, ne znam, Poljska, isto u grad pobratim Ščina, a na meni osobno najdraži nastupi su sa našim prijateljima iz Garčina u Garčinu i kad oni dođu kod nas, to već traje 18 godina, tamburica i mandolina i to je, ne znam da me zovu, nemam pojma di ja ne bi to odgodio, a išao bi u Garčinu, Slavoniju. Također ste dobili nagradu grada Kaštela. Jesmo, dobili smo nagradu grada Kaštela, sad točno godinu ne mogu se sitit, ali mislim da je 2000. godine za promidžbu kulture grada Kaštela. Voditeljica kulturno-umjetničkog društva Ana Šakić uvela nas je u rad društva. Trenutno društvo djeluje u jednoj sekciji, znači to je ova ovdje postava koju ćete vi vidjeti večeras, prvi ansambl. Dugo godina je društvo imalo svoje B ansamble s kojima se radilo po osnovnim školama, međutim tu trenutno imamo mali neki poteškoća koje svako drugo društvo održavi, ali mislim da je ovo skroz trenutno dovoljno. Koliko su mladi zainteresirani za prijavljivanje ovako u ovom tradicionalnom kulturno-umjetničkom društvu u Kaštelima? Pa ljudi misle da dice nema, da mladi nema. Meni je žao što ste vi, drago mi je da ste došli, žao mi je što ste došli evo u ovo vrijeme sada. Liti je situacija puno drugačija. Liti dica dođu lakše im je sa njihovim obavezama. Nisu to više vremena kad dica idu u školu i to je to. Danas su to raznorazne van nastavne aktivnosti i to zna biti onako malo problem. Dice ima. Evo ja sad gledam te male glavice iza vas kako vire. Ono što je lipo, možda najljepše od svega, naša dica koja tu plešu su dica naših plesača iz prvog ansambla. To je ona lipa stavka. Kad pleše roditelj, pleše tata, pleše mama i sutra pleše dite. Znači da ste usadili to u ljude i da oni to prenose tim mlađim generacijama. Tako da nije da nema odaziva, daleko od toga. A koliko na ovakav jedan način možemo upoznati tradiciju i kulturu, evo, baš Kaštela? Vrlo lako. Na probama se radi plesni dio. Ja osobno evo dok radim plesni dio, da bi nekako napravila i neku pauzu malo da stanu, e tu ide teorija. Tu se priča, dočarava se i dici i odraslima zbog čega ta figura izgleda tako, zbog čega sad u tom trenutku treba pogledat partnera, kako izgleda život, kako su izgledale te neke situacije, da je taj ples ispao baš takav, pod utjecajem koga, koje zemlje, kojeg naroda, koje države, zašto je ta nošnja takva, zašto je taj ples takav, može se vrlo lako. Podataka ima, jako puno ljudi
koji nisu iz Kaštela su pisali o tradiciji Kaštela, pisali o narodnom ruhu Kaštela, o nošnjama, tako da podataka ima, sad samo je stvar... A koje plesove plešete? Kulturno-umjetničko društvo 7 Kaštela, u fundus ima nekih 8-9 koreografija, otprilike. Plešimo vam, naravno, ono primarno, kaštelanske plesove, koreografiju Branka Šegovića, nekoliko koreografija, Split, Vrliku, Linđo, Kvadrilju, Korčulu, Posavinu, završno kolo iz opere Eros onoga svijeta. Jedan fini opus koreografija je tu s kojim smo mi, evo kako je predsjednik rekao, obišli stvarno cijelu Hrvatsku i dobar dio Europe. Mislim da imamo trenutno dovoljno da možemo prezentirati i jug, sami jug Hrvatske, i Dinarsku zonu, i sjever Hrvatske, tako da zadovoljni smo. A na kojem plesu trenutno radite? Što ih sada učite? E, sad ću vam ovako reći. Probe su koncipirane na način da se skoro uvijek radi sve. Imate veliki broj plesača, imate zaposlene ljude koji ne mogu uvijek doći na probu, jer neko da vam je bolestan, neko radi, i onda uvijek pokušavamo vrtiti apsolutno sve. Moja primarna nekakva stavka je da osposobimo ansambl i da imamo ansambl koji je u svakom trenutku u stanju izvesti sve koreografije koje kud ima u fundusu. Ne radimo po principu, aha, sad spremamo tu koreografiju. One su sve spremne. Spremamo se za događaj, spremamo se za uskrs, koncert, spremamo se za županijsku smotru folklora, spremamo se za inozemnu turneju, iza toga se spremamo za naš tradicionalni koncert Tamburicu i mandolinu, potom isti taj koncert u Garčinu, naš božićni koncert koji smo ove godine imali prvi, tako je to nekako koncipirano, red zabave, red rada. Jer ipak su tu svi nekako dobre volje radi osobnog zadovoljstva i gušta i ljudima treba im dozvoliti taj moment opuštenosti. Zna se kad se radi, zna se kad... Kut 7 Kaštela ima nošnje za sve ove koreografije koje sam vam ja trenutno nabrojala. Ima tu problema, ima problema da su neke nošnje rađene prije nekih 20-30 godina. U njima se radi, u njima se pleše i više od toga. U njima se pleše, potrošile su se. Pokušavamo to obnavljati iz godine u godinu. Nikad nemate dovoljno sredstava da vi sad kažete e, ove godine ću sašiti kompletno ova Kaštela. To tako ne ide. Trenutno su evo konkretno izradi kaštelanske suknje, muške košulje, pojasevi, te neke stvari koje su možda najviše otišle. Kažem vam, imamo, najveći dio imamo, neki dio smo pribavili razmjenom nošnji koje smo imali mi u vlasništvu svome, te koreografije više ne plešemo, e to smo zamijenili sa društvom koje je u istoj situaciji, jel, pa smo mi dobili ono što nama treba, oni su dobili što njima treba, snalazimo se. Ima tu vrijedni ruku u kudu, koji čistom svojom dobrom voljom izrađuju nošnje, šiju nošnje, ispalo je dobro, nije ispalo dobro, ali taj fini osjećaj za očuvati to. Ono po čemu je kulturno-umjetničko društvo 7 Kaštela specifično, ona stavka po kojoj nas ljudi prepoznaju, koju će onama reći čak i ako nas dugo nisu vidjeli na sceni, čak i ako nas nisu dugo sreli, a to je ona dobra ekipa. Tu se stvorila jedna tako obiteljska atmosfera, kažem vam, koja se prenosi i na djecu koje ovdje liti bude po desetak, 15, 20, koji isto tako nešto plešu, rade, igraju se, to je onaj najljepši dio od svega, da imate prijatelje za života. Nije mala stvar kad s nekim ljudima provedete 25, 30, 35 godina, minimalno dva puta tjedno. Ja osobno sam bila u situaciji da sam puno češće viđala, evo konkretno i Vedrana, i sve te plesače nego oca svoga, nego mater, nego doma nekoga. I to je ona fina stvar, da imate tu obiteljsku atmosferu, imate baš prijatelje koji su tu u svemu, vanka probe, vanka folklora. Kad nema probe, na primjer kao što sad nije bilo da su bili školski praznici, nemojte misliti da se ekipa nije vidjela. Zajedno je se slavila i Nova godina, nešto sitno, nas 50 i nešto na dočeku i tako. Stvorila se ta atmosfera da mi jednim bez drugih ne možemo dugo. Uvijek smo za druženje, uvijek smo za ekipu, za zapivat, za proveselice, za pomoć, za učinit. I to je ono po čemu nas znaju. To je ono što će svi reći, nisam ih vidio na nastupu iz nekog razloga, ali to je ona dobra ekipa. Dugo godina je tu veliki broj ljudi zajedno. I to je stvar koja je stvarno svake hvale vrijedna.
Hrvatsko muzejsko društvo u suradnji s brojnim hrvatskim muzejima i drugim institucijama po 13. put organizira manifestaciju Noć muzeja. Ovogodišnja tema je sport. Naglasak je stavljen na sagledavanje postojećih i stvaranju novih zbirki na ovu temu te poticanju lokalnih inicijativa na očuvanju i vrednovanju sporta. Gradski muzej Omiš pridružio se ovom događaju. Posjetitelji su imali priliku razgledati stalan postav, ali upoznati se s neobičnim sportovima koji su u svijetu iznimno popularni. Kao što je tematika Noći muzeja ove godine je sport, tako u skladu s tim smo i odradili par plakata koji su vezani za neke manje poznate činjenice o poznatim sportovima ili o nekim manje poznatim sportovima uopće, koji su možda za neke nacije i tekake bitni nacionalni sportovi, dok su za nas nepoznanice. Ima nekih sportova koji imaju korijene, neke arhaične korijene, dok ima i sportova budućnosti kao što je drone racing, koji su navedeni. Tako da na nekim plakatima smo odlučili imati ovako malo moderniji pristup, pa su QR kodovi koji imaju brz pristup web sadržaju koji je baziran na toj određenoj tematici. Osim ove zanimljive izložbe, predstavljen je i stalan postav muzeja. Omiški stalni muzej, stalan postav je znači dolje u prizemlju i on je uglavnom se sastoji od arheološke zbirke koja je mahom nađena znači, u okolici ili ovdje u gori zasvijek u Baučići gdje je bio zapravo stari grad, on je kao antički Omiš. Također, osim antike, sadržen je neki su povijesni, neki artefakti kroz povijest Omiša, a također u muzeju imamo i umjetničku zbirku gdje je velik komad je, znači evo kao ovdje imamo jedan primjer iz zbirke Lukin, znači Klementa Lukina, ovo su medalje koje su zapravo u toj zbirci, pa smo eto odlučili da ipak budu dio večerašnjeg programa, jer neke medalje jesu sportske tematike. Na izložbi smo imali priliku upoznati sportove kao što su hurling, koji je nastao u Irskoj. Igrao se prije više od 3000 godina i smatra se jednim od najbržim sportom koji se igra na terenu. Kao dio performansa postavljen je šah te bousačka vreća. Luka Matulić objasnio nam je taj neobičan spoj. Među ostalim ima taj jedan hibrid koji je znači, zvan chess boxing, koji je zapravo stvarno spoj šaha i boksa. Započet je kao jedan umjetnički performans, ja mislim Nizozemskoj, ali na kraju se prometnuo kao prihvaćen sport koji je, znači, sastoji od prvo od runde šaha, ne znam da je runda, ja mislim po 3 minute se odvija i onda je zapravo i onda nakon toga slijedi boksački meč i tako se izmjenjuju runde. Tako da je to na neki način spoj taktiziranja, znači sportskog takmičenja, na neki način natjecanja, ali na dva pola. Tako da je možda taj sport jedan zanimljiv hibrid koji objedinjuje raspon i spektar sportova. Povijesni muzej Poljica već 4. godinu sudjeluje u Noći muzeja. Domaćini kulturno-umjetnička udruga Mosor iz Gata pripremili su program koji se sastoja od razgledavanja muzeja, dječje sportske radionice i poljičkih sportova, kako za djecu, tako i za odrasle. Osim same demonstracije sportova i igara, posjetioci su se mogli i sami okušati u njima. Nalazimo se u Gatima, u srcu Poljičke republike, u povijesnom muzeju Poljica koji je osnovan 1974. godine, znači djeluje i otvoren je već preko 40 godina. Osnova ga je tadašnji župnik naše župe Gata, Don Frane Mihanović, koji je tada zajedno sa župljanima počeo skupljati predmete, oružje iz Poljica i okupio ih u ovu lijepu zbirku ovdje. Kulturno-umjetnička udruga Mosor se je već 4. godinu zaredom uključila u manifestaciju koja se održava po cijeloj Hrvatskoj, znači Noć muzeja. Ove godine tema manifestacije u cijeloj zemlji je sport, tako da smo i mi organizirali stvari, odnosno događanje na tu temu. Prikazali smo zajedno s našim članovima iz sve tri sekcije naše udruge, smo prikazali neke sportske discipline, odnosno sportove koji su se ljudi bavili u prošlim vremenima. Na primjer, to je bilo kamena s ramena, skakanje u vrićama, zoga,
okretanje koluta od bačve, piljci, takozvani borba na piljce i tako dalje, te smo oživili, odnosno prikazali kako su se naši preci zabavljali. Nije to naravno bio oblik sporta kao što je to danas, međutim snalazili su se zabavljali na svoje načine. Svi članovi kulturno-umjetničke udruge Mosori, stari mještani Gata, potrudili su se da djeci pojasne na koji su se način oni zabavljali kad su bili djeca. Narodni običaji i igre prenosili su se generacijama. Sudjelovali su svi stanovnici, a u igrama nije bilo suvišnih. Pravila su se utvrđivala dogovorom. Osim iznimno zanimljivog programa u Gatima, posjetitelji su imali priliku pogledati i stalan postav Poljičkog muzeja. U muzeju se nalazi, dominira središnjim prostorom mozaik koji je izradio akademski kipar Joke Knežević. Tu je prikazan je kao triptih gdje je u sredini prikaz biranja Poljičkog kneza, a dvije slike sa lijeve i desne strane su prikaz ratarstva, odnosno stočarstva u Poljičkoj republici, odnosno prikaz onoga čime su se ljudi bavili u prošlim vremenima. Ovom prilikom najmlađi su naučili nove igre koje će, sudeći po entuzijazmu, nadamo se uspjeti barem malo zamijeniti nove tehnologije. Igramo se kukala, ovako vanka nogomet, rukomet, na tjelesnom se igramo ono, svašta graničara, tako skakanja udalje, tako to. A večeras ovdje ste vidio neke drugačije igre? Jesam, svidjeli smo se neke igre, pa tako ono, tija sam igra sa sestrama isto doma, neke, na primjer, na pivčiće ili tako nešto. U kojim si igrama da večeras sudjelovao? U skakanju, u vrićama, kamena s ramena, skok udalj i končiće. Kako se nekada zabavljalo kada nije bilo tehnologije, otkrio nam je Andrija Pivčević. A kad smo bili mladi mi, onda nas je zavatio irat. I onda smo igrali, nije bilo prdovanja, kupija igračke, nego smo iz prirode što smo imali, to smo... Soti smo se igrali i tako. Koje su to igre bile? Pa igre su bile na Franje, na Trlju, Batimera, onda smo imali oni obruč. Iako se u Hrvatskoj od polovice prošlog stoljeća sustavno prikuplja građa vezana za povijest i razvoj sporta, sportska baština nije adekvatno zastupljena i prezentirana u hrvatskim muzejima. Upravo ova manifestacija i njena ovogodišnja tema ima za cilj dodatno potaknuti rasprave o sportskim zbirkama muzeja u Hrvatskoj. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Najmodernija specijalizirana radnja za izradu ključeva za stan, blindo vrata, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brava prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Do sada ste vi tražili njih, a od sada oni traže vas. I to već od danas. Dođite u Osijek, Zagreb ili Split i provjerite koji poslovi traže vas. Prođite kroz centar kompetentnosti i postanite stručnjaci za rad u turizmu. Iskoristite mogućnost za jednostavnije zapošljavanje i obrazovanje u turizmu kroz Europski socijalni fond. Dani poslova u turizmu. Dani koji će vam promijeniti budućnost. Projekt je sufinancirala Europska unija. Pute laze, pizom dubli tovari, gustir ne žedne, mijun sići i lati.
konkulana škina težakov od motik požurnatin pritrujena. Putove ulaze u polja teretom dubli magarci, bunare žedne, milijun sudova i poljevača, savita leđa težaka, od motikanja ponad ničarenjima premorena. Ovo je početak jedinstvene pjesme posvećene Dalmaciji, Dalmatino povišću pritrujena, Dalmacijo povješću premorena, u kojoj maestro Ljubo Stipišić Delmata slavi težak rad težaka. Riječ težak stvorena je od imenice teg, koja je u prošlosti označavala poljoprivrednu djelatnost, od koje se izvodi i glagol težiti. Za poljoprivrednika u Dalmaciji kažemo da se zove težak. Je li to možda stariji naziv? Riječ težak je normalna, standardna hrvatska riječ. Možemo kazati da je to stara hrvatska riječ jer potječe iz staroslavenskog i praslavenskog jezika. Riječ težak ima kratkosilazni naglasak, pa kažemo težak. Žena je težakinja, dakle isto kratkosilazni naglasak, a množina je težaci, oni imaju dugo uzlazni naglasak. Dakle, to je ovaj poljodjelatnik, poljoprivrednik, možemo kazati on je ratar, a možemo kazati da je seljak, jer ima sličnosti, sinonimne sličnosti, dakle, a inače težak može obavljati i posao za nadnicu, i to je isto posao, težački posao. Dakle, slično riječi težak je i kmet, ali kmet je bio zarobljen, on je vezan, a težak, on je slobodna osoba. Osim imenice težak, imamo pridjeve težački, pa znači on obavlja neki težački posao ili ima težačko djelo, a imamo riječ težak pridjev, pa kažemo težak posao, to je neodređeni i određeni oblik pridjeva od imenice težak je teški. Primjerice, ja ne volim raditi taj teški posao koji radi ti radnici. Zanimljivo je kazati da se riječ pridjev težak spominje u mnogim rečenicama, pa evo neke ću pročitati. Djevojka je vodila isti težak život, ali težak je put do tamo. Moj život je bio gorak i težak, poprilično težak posao, zar ne, djede? Recite nam sličnosti i razlike riječi seljak i težak. Riječi težak i seljak su sinonimi, ali ne u potpunosti, pa možemo kazati hrvatskim riječima da su oni blisko značnice, a dijelom su i isto značnice, zato što seljak isto kao i težak obavlja posao. Drugo značenje je slično seljaku, zove se seljanin, čovjek koji živi na selu. I imamo treće značenje riječi seljak u prostom, u vulgarnom značenju, pa kažemo on je nepristojan čovjek. U rječnicima možemo pročitati i neke slične riječi izvedenice, težakluk, težakovati, težatnik, ali pretpostavljam da to nisu naše riječi. Da, te riječi ne pripadaju hrvatskom standardnom ili književnom jeziku, one pripadaju nekim drugim jezicima. Riječ težak, riječ seljak, možemo li te dvije riječi staviti na neki način u povijesni kontekst? Pa možemo, evo, uzet ćemo Fausta Vrančića koji je živio na prijelazu 16. i 17. stoljeća. On u svome petorojezičnom rječniku navodi riječi seljo, ali to je hipokoristik ili imenica od milja. Dakle, seljo za mušku osobu i selja za žensku osobu. Dakle, to je smjena 16. na 17. stoljeća. Ili uzmimo Tina Ujevića, on ima cijelu zbirku
koja se zove Lerek Sebra. Dakle, to je jauk seljaka, dakle, još jedan naziv za seljaka je sebar. Zapisano i riječ muž za seljaka i još neke slične riječi. Petar Skok u svom etimologijskom riječniku obrađivao riječ selo, gdje se dotiče riječi težak i seljak, i možemo zaključiti iz njegovog riječnika i drugih etimologijskih riječnika da je korijen za težaka ipak teg, a za selo i seljaka sel. Dakle, to su korijeni iz staroslavenskog, odnosno praslavenskog jezika. Evo što piše Pavao Pavličić. Seljak je naime onaj tko stanuje u selu. U selu se pak gotovo svi ljudi bave poljoprivredom, pa se tako to dvoje izjednačilo. Na jugu Hrvatske do takva izjednačavanja nije moglo doći. Uz more nisu na selu živjeli isključivo poljoprivrednici, nego i ribari. Dok je poljoprivrednika bilo mnogo i u gradovima poput Trogira, Makarske, Šibenika, što znači da su težaci uvijek bili nekako izmješani s onima koji težaci nisu. U gradu s obrtnicima i činovnicima, a u selu s ribarima. Važno je reći da su seljaci i težaci stvorili temelj razvoja današnje moderne poljoprivrede, te dali veliki doprinos tradiciji i kulturi zemlje. Dragi gledatelji, došli smo do kraja emisije Dalmacija moga oka. Gledajte nas ponovno za 2 tjedna, a do tada lijep pozdrav!